smo zadnji put izabrani na te dužnosti u ožujku 2020. Budući da smo na saboru stranke u listopadu, čini mi se, 2022. odlučili da mandati izabranih članova najužeg vodstva stranke, nas šestero se bira neposredno glasovima svih članica i članova, da traju 6 mjeseci do nakon zadnjeg mogućeg roka za održavanje izbora za Hrvatski sabor, dakle teoretski to je moglo biti do ožujka 2025. budući da su izbori za Hrvatski sabor održani, budući da će sredinom srpnja meni biti točno 8 godina od kad sam prvi put izabran za predsjednika HDZ-a, odlučili smo da te naše mandate stavimo na realan okvir, tako da to bude približno 4 godine, odnosno meni 2 puta po 4 godine, da idemo po treći mandat. Mogu reći da nakon konzultacija i gospodin Tomo Medved, zamjenik predsjednika HDZ-a, želi obnoviti svoj mandat, i Zdravka Bušić želi ponovo biti potpredsjednica stranke, i Ivan Anušić, i Branko Bačić, i Oleg Butković, a ja ću se kandidirati. Tako da cijeli tim kojeg smo bili nazvali 2020. odvažno za Hrvatsku ide u obnavljanje svog mandata na neposrednim izborima koji se održavaju za nešto više od mjesec dana. To je dosta zanimljivo, budući da smo vidjeli u vijestima da gospodin Grbin neće ići u nove izbore za predsjednika SDP-a, tako je očekamo u našem tom vremenu velikog povjerenja članice članova HDZ-a, 4. predsjednika SDP-a ili predsjednicu